parlament na otvorenom i ja ga podržavam. Ovo je najveći parlament i najpošteniji parlament. Ovdje se mora znati šta se u onome drugom parlamentu radi. Jesam kad kažem lopovima šta su radili. Reći uvijek lopovima šta rade. Ovdje se osnivaju institucije da se tuđa djeca zapošljavala. Ovdje djeca dođu sa fakulteta i kupe stanove po zgradama po Sanskom mostu. Asima Kambora sin. Tražio sam od općinskog načelnika na vijeću da ukine Kult mediju jer ona godišnje troši 200.000 maraka za one lezi leboviće što hodaju po gradu samo hvataju prodaju maglu. Neće to da ukine. Tražio sam od općinskog načelnika da smanji svoju platu prije 50 dana, da mu bude ni manje ni više nego 3 prosječne u federaciji, to znači 2.500. Tražio sam od osoba i tražit ću uvijek od svakoga da se procesuira i svi odgovorni za sav kriminal, pa i za ona